pozdrav svima. Dobrodošli u još jednu epizodu serijala Top 10 stvari skrivenih u fotografijama. Ovo je 15. epizoda i u njoj donosim još 10 jezivih fotografija u kojima se nalaze još jezivije stvari. Na 10. mjestu nalazi se neka djevojka. Fotografija na prvi pogled izgleda normalno, mnogi bi rekli to je samo obična djevojka koja pravi selfie ili slično. Međutim, ako bolje pogledate fotografiju, primijetit ćete da se sa lijeve strane iza njene glave nalazi neko ili nešto i izgleda veoma jezivo. Na sljedećem mjestu je fotografija nekog grmlja i šume. Vidimo i kako je neko upalio lampu i svijetli prema drveću. Ovdje ste vjerovatno svi odmah primijetili jezivu stvar koja se nalazi pored drveta. Osoba je uslikala stol pun hrane, tu je također i radio. Vjerovatno je imao ili imala namjeru da večera, ne slutajući da je zabilježio ili zabilježila ovo na prozoru. Na 7. mjestu nalazi se fotografija polica na kojoj su poslagane knjige, vjerovatno slikano u biblioteci. Ali kad malo bolje pogledate vidjet ćete ovo. Postavlja se pitanje otkud ovo jezivo lice u biblioteci. Na sljedećoj slici vidimo nekog čovjeka kako nešto vjerovatno čita pod lampom i TV je upaljen. Ova slika je veoma mutna, ali i dovoljno jasna da vidimo ovo na prozoru. Na ovoj slici su dvije djevojke i lice im je premazano nekom kremom. Vjerovatno su se slikale iz zabave, ali vjerujem da ta zabava nije sretno završila. Veoma je lako primijetiti jezivu stvar na vratima, ali zapitajmo se kakav je bio izraz lica ovog čovjeka kada je pogledao fotografiju. Na sljedećoj slici vidimo pokriveno dijete, ali morate priznati da ovo lice pored njega izgleda jezivo. Na predzadnjem mjestu vidimo djevojku kako igra igrice, ali čisto sumnjam da je ovo njen odraz. I na prvom mjestu po meni najjezivija fotografija. Jezivo stvorenje stoji ispred ove prostorije.